Kao modna dizajnerica živjela je i radila u cijelome svijetu. Poželjela je investirati u Hrvatskoj. Uložila je u kupnju zemljišta na Pagu više od 1 milijun eura, a onda ostala bez zemljišta i bez novca. A sve je to u skladu sa zakonom i pritom nitko nije odgovoran. Cijeli život sam sanjala, da se vratim tu gdje sam se rodila, jer to je moj narod i to je moje srce. I od 16 godina sam otišla u Italiju, kako se kaže, trbuhom za kruhom. Radila sam dan i noć i za sebe i za moju familiju, jer bila sam baš iz bijedne familije. Modni kreator sam. Imala sam svoju firmu Dolce Ribelle, poznata je po Italiji, po Americi. Put mi je falilo ovo. Prije 10 godina Rajko Stošić, koja je odrasla u Ražancu pokraj Zadra, srce je odvelo na Pag. Svoju teško stečenu životnu ušteđevinu zajedno s talijanskim poslovnim partnerom odlučila je investirati baš tu. Na javnom natječaju kupili su građevinsku česticu površine gotovo 20.000 četvornih metara u naselju Košljun. Željeli su graditi hotele sa sadržajem. Mi smo išli provjeriti dokumentaciju, normalno to je bila jako velika investicija. Išli smo provjeriti u gruntovnicu, sud i u katastar i imamo i dan danas 1/1 od grada Paga bez tereta. Zemljište vrijedno malo više od 1 milijun eura platili su odmah. Upisali se u zemljišne knjige i katastar i tako postali vlasnici. 6 mjeseci poslije s geodetom došli su na zemlju kako bi ogradili prostor. Prilikom izmjere uočili su prvi problem. Parceli fali 1200 metara kvadratni. Ću se rekao zašto fali 1200 metara kvadratni. Kaže ne znam objasnim. Po odgovor su otišli kod tadašnjeg i sadašnjeg gradonačelnika Paga Ante Fabijanića. Pitali smo ga objašnjenje zašto fali 1200 metara kvadratni. A to je najljepši dio, znači ove parcele. To je dio baš izlaz na more. Kog ja sigurno ne bi bila kupila ovaj teren da nije bilo ono komada koji sam iz prvog momenta rekla da to je ono. Geodet je bio jako uzbuđen, rekao mu je ne brini ništa, to ćemo srediti, ona će imati svoj teren, to ću se ja sve sad napraviti i nemojte paniku oko toga stvarati. Uskoro će se pokazati da je nestanak 1200 četvornih metara zanemariv problem, jer otvorit će im se puno veći. Dolazi nam jedan gospodin, on nas pita ko smo mi, što radimo na ovom terenu. Ja odgovaram, to je moj teren, što vi radite na mome terenu. Međutim, on mi govori, ne gospođo, vaš teren je ovo teren od šumarije. Ja sam išla kod gradonačelnika da pitam što se to dešava. Zašto mi je došao čovjek od šumarije i što mi priti da je to od njih. Onda mi je on objasnio da je to bilo šumarije. Međutim, kad su oni sređivali zemljišta, da su oni poslali 2 puta šumariji sa odvjetnicima da im se javu za taj teren, za upis i tako dalje, za čišćenje tog terena. Oni se nisu javili po zakonu u Hrvatskom, ako 2 puta ne odgovoriš, znači ti se slažeš s time i oni su se upisali 1/1. Tražili smo odgovore gradonačelnika Fabijanića, no nije želio pred kamere. Iz njegova ureda preusmjeravali su nas na njihovog odvjetnika. Nepozvani smo došli pred njegova vrata. Mislite da je grad kriv? Nikad grad nije bio kriv. U trenutku prodaje grad Pag je bio vlasnik 1/1. U uknjižbe gospođe Rajki nitko nije osporava, znači ona se uknjižila sve normalno. Što se zakon promijenio nakon godine dana, nismo mi tome krivi. Znači, grad Pag ne mijenja zakon, mijenja ga Republika Hrvatska. Grad Pag nije odgovoran za promjenu zakona, ali sadašnji gradonačelnik odgovoran je za nešto drugo, kaže nam Željko Maržić, koji je u jednom mandatu i sam bio gradonačelnik i tada se sasvim slučajno upoznao s ovim slučajem. Što je Državno odvjetništvo u 2. mjesecu 2010. godine, znači nepuna 3 mjeseca nakon
što je zemlja plaćena, osporilo kupoprodaju tog zemljišta od strane grada Paga i Raja d.o.o. obrazlažući to time da se grad, obzirom na pozitivne propise Republike Hrvatske, nije smio knjižiti na tu zemlju. Za ovu situaciju isključivo odgovoran najviše gradonačelnik, sadašnji i tadašnji Ante Fabijanić. Iz jednostavnog razloga što je zanemario činjenicu da je Državno odvjetništvo u biti predložilo mirno rješavanje spora dok su još novci bili na računu, znači bez veće štete za bilo koga. O dopisu nije nikog obavijestio. Upravo zbog takvog ponašanja kako države, tako i grada, talijanski investitori odustali su od bilo kakvog ulaganja. Do danas nisu vratili svoj uloženi novac. Pravnu bitku vode već 10 godina. U jednoj državi Hrvatskoj se može upisati svako god doće, 1/1 u sud i u katastar. I dođe drugi, kaže nije tvoje, upiše se on. Ovo nema ni u trećem svijetu. Sud je presudio u njihovu korist. Grad Pag izgubio je spor. U međuvremenu s kamatama Rajki i njezinu poslovnom partneru mora vratiti gotovo 17 milijuna kuna. Kad smo dobili pravomoćnu presudu lani, znači zatražili smo od FINE zapljenjenje normalno računa, ovrhu. Sutkinja Novaković iz Zadra, ona je smatrala da može zapljeniti tek 40.000 kuna gradu Pagu na 17 milijuna kuna koje trebamo dobiti. To znači da nikada u mome životu, ni ja, ni moj partner, ni naša dica, ni dica, ni dica, ni od dice, nikada nećemo to sebi isplatiti. Nikada. Tko je odgovoran za ovakvo neodgovorno ponašanje prema ljudima koji su imali najbolje namjere? Kakvi su to zakoni koji su omogućavali promjenu vlasnika i upise u službene knjige preko noći? Zemlja je prvo bila od grada, pa je pripala Hrvatskim šumama, pa je opet vraćena gradu. U cijeloj priči ja sam tu naša, a partner je Talijan. Vi možete zamisliti 10 godina koju ja muku mučim objasniti njemu što ovdje se sve događa, što se ovdje radi. Nema više živaca. Nema više živaca, nema više snage, nema više para da se sve ovo. Gradonačelnika je zatekao naš dolazak na njegova vrata. Pred nama je spremno obećao skori završetak 10 godina duge agonije Rajke Stošić i njezina talijanskog poslovnog partnera. Ja se ti da sve riječi. Ide prijedlog nagodbe dobiti jedan. Još jedan. Hvala Bogu da smo došli i da se to privodi kraju. I da je nakon toliko godina došlo do ponovnog razgovora. Ok. Evo. Nemate brige za to. Na svako drugo pitanje odbija odgovoriti. Tko je odgovoran za štetu od gotovo 17 milijuna kuna, kaže kako nije pitanje za njega. Neću komentirati, ja vas molim, što se dogodilo 2 godine poslije, kakvi su doneseni zakoni i to. Evo ono što vam mogu reći u ovom trenutku, ne bih dava velike komentare na izjavu, da je u tijeku prijedlog nagodbe koji će grad Pag uputiti kroz sljedeći tjedan gospođi Rajki. To nesavjesno i neodgovorno ponašanje trebalo bi rezultirati jednom jedinom logičnom stvari, a to je njegovom ostavkom. A da smo poput razvijenih zemalja, ostavke bi pljuštale na sve strane. Apsurdni zakoni, apsurdne situacije sa stvarnim žrtvama i posljedicama za sve nas. Mi želimo samo naše novce na vratu. Drugo ništa. Mi ne tražimo od nikoga ništa, ni od države, ni od nikoga. Mi smo platili porez na ovo zemljište, više od 60.000 eura. Mi nismo to zatražili da meni sad to država vrati. Bi imala pravo da mi vrati, pošto nemam terena. Nismo. Totalna sramota. Da se zovu investitori u Hrvatsku, a investitoru, masu investitora je prevareno na ovaj način. Hoće li Rajka i gradonačelnik sljedećih dana postići nagodbu? Koliko će to građane Paga stajati? O tome ćemo vas zasigurno izvijestiti.